Ovo je snimljeno prekjučer u subotu popodne. A ovo je snimljeno danas. Umjesto štanda čiji, kako kaže vlasnik, tu prodaje već 12 godina, danas nema ničega, jer je štand maknut. Kako tvrdi vlasnik OPG-a Mato Kaleb, vjerovali ili ne, jer mu je iz nove gradske vlasti poručeno da je njegov štand sa voćem i cvijećem ruglo grada Zagreba. Pa oni su nama tvrdili 100% da će to ostati, da su oni za nas i da oni neće dirati štandove. Međutim, došla informacija da svi štandovi grada Zagreba moraju da se maknu, da je to ruglo, da zašto to smeta, ne smeta. Ja svake dan ovdje radim makete, vi već 12 godina prodajete tu organsko voće, povrće. Tako neki je. Dan sam vidio da se tu mnogi turisti slike selfije. Istina. I sad grad Zagreb, odnosno gospodin Tomašević tvrdi, kako vi kažete, da je to ruglo grada Zagreba. Tako je nama rečeno. Pa kako to može biti ruglo grada Zagreba? Ja stvarno ne znam, ali ne samo ja, nego nas sigurno, ja mogu reći 40-50 i moja udruga Zlatna Malina, ima nas jako puno članova, svi će odustati jer gospođa dogradonačelnica je rekla idite na plac. Na placu ne možemo prodati ništa. Pitali smo i naše sugrađane što misle o ovoj temi. Je li zaista štand sa voćem i cvijećem ruglo grada Zagreba? Dao bi dozvolu tim štandovima ako su bili uredni i sve pristojni. A ne znam, nađe se svak na čelu i onda svak komanduje kako hoće i kako zna. A rekli su mi organizatori, vlasnici, da im je gradonačelnik ili neko od njegovih rekao da je to ruglo grada Zagreba. Prodavali su voće, povrće, cvijeće, pa je li to vama ruglo grada Zagreba bilo ili ne? Za mene ne, da pače. Zašto? Pa, kad izađete iz tramvaja ili nešto, prigodnije mi je kupiti, usput mi je da kupim to. Ne vidim razlog da bi se to trebalo pomaknuti. Znači, po vama to nije ruglo grada? Ne, ne. Ono što je zanimljivo je, tvrdi vlasnik OPG-a je, kako kaže, da su prije izbora Tomaševićevi aktivisti i simpatizeri skupljali potpise pored ovog štanda te dijelili letke za platformu Možemo. Tada su, kaže vlasnik OPG-a, tražili i da on potpiše za Tomaševića. A sada ih, kaže, ovaj vrijedni voćer i OPG-ovac Mato Kaleb, nova gradska vlast šikanira i miče s Tomislavca. I znate kako se zove koalicija Možemo? Kako su oni nastupali na izborima? Oni su bili tu kod nas i tvrdili nam da se to neće dogoditi. I tu smo i mi skupljali glasove i pomagali. A pomagali ste mu kampanju? Pomagali sve. Eto, to nam je fala. Ako se nešto ne promijeni, kaže vlasnik OPG-a, neminovno je gašenje obrta te gubitak radnih mjesta. Moji zadnji koraci su da sklonim štand, da zatvorim i da vidim da li će nam dati prodaju jagoda. Ako nam ne daju prodaju jagoda, odnosno prodaju bobičastog voća, ili ću nekom pokloniti ili sve zapaliti i moram, primoran sam da idem van. Je li moguće da nekome smeta ovako voće, povrće i cvijeće i da je to neko kaže opće, bilo da je to gospođo Dolenec i gospod Tonašević ili Kolajet, da je to, kako sam ja shvatio, ruglo grada Zagreba? Nekom smeta. Zašto? I kako? Ne znam, ali ovaj proizvod, ja mogu da ga izreklamiram svugdje. Grada Zagreba. Svugdje, evo, to je moja jabuka, to je moja proizvedena. Znači, i ova mandarina je ruglo grada Zagreba. Jeste, to je od gospodina. I ovo voće je ruglo grada Zagreba. Da, to je od gospodina ostalo iz Blaca. Čovjek me zamolio da mu prodam, ostalo mu je nešto malo. Ajreko. Ali i cvijeće je isto ruglo grada Zagreba. Isto. To je nešto novo, tak, da je cvijeće ruglo grada Zagreba. Što bi poručili gospođi Dolenec, Korlajetu i Tomaševiću? Poručujem im da se drže obećanja kad je bila kampanja izborna, kako su nam obećali da će nas podržati, da će biti za štandove, da će biti za OPG-ovce, ali mislim da od toga nema ništa. Je li zaista ovaj štand sa voćem i cvijećem na Tomislavcu ruglo grada Zagreba, procijenite sami, kao je li micanje voćara te eventualni gubitak radnih mjesta, nešto što se može poistovjetiti sa onime što u svojem opisu ima platforma Možemo, a to je da su, kako tvrde, zeleno-lijeva koalicija.